pozdrav svima ja sam tomislav tomić i danas mi je želio upoznati vas s jednom predivnom metodom za neutraliziranje svih negativnih misli ako postoji išta oko čega se većina škole osobnog razvoja slažu to bi se moglo svesti na ideju kako svojim mislima stvaramo svoju stvarnost međutim da bismo navedenu ideju mogli primijeniti u praksi među ostalim treba nam i konkretna metoda kako postupati kada su u našem umu prisutne misli koje nisu u skladu sa onim što želimo iskusiti i upravo zato želim vas upoznati s jednim zgodnim i jednostavnim procesom pod nazivom Igra s opcijama koji je sastavni dio mojeg TT Mindfulness programa. Proces možete prakticirati bilo kada i bilo gdje i pomoći će vam da brzo prepoznate i otpustite neželjene misli i svoj fokus s lakoćom prebacite na nešto drugo. Prije nego što krenem s objašnjenjem navedenog procesa, važno mi je da shvatite kako negativne ili neželjene misli same po sebi nisu problem, već nam problem stvara odnos koji imamo s njima. Drugim riječima, misli su samo misli. One nisu činjenice, one nisu stvarnost, one su samo događaju u vašem umu. One nisu nešto što morate prihvatiti samo zato jer su trenutno aktivne u vama. U biti one su samo opcije o kojima vi možete, a i ne morate, nastaviti dalje razmišljati i detaljno ih razrađivati u svojoj mašti. Primjerice, zamislite da ste odlučili započeti pisati svoj blog i nakon par dana koje ste proveli u entuzijastičnom e, raspoloženju vama su se započele buditi sumnje u sebe i svoje kreativno izražavanje i javljaju vam se misli poput tko sam to ja da bi uopće neko čitao moje tekstove da bi me uopće pratio svi su kreativniji od mene zašto gubim vrijeme na ovo i tako dalje i tako dalje i sad e, da li su takve misli rezultat vašeg odgoja prijašnjih iskustava ili unutarnjeg otpora to je sasvim nebitno zašto zato jer sama činjenica da su neželjene misli prisutne u vašem umu sama za sebe ne znači ništa. Ono što zaista znači te ima presudnu ulogu je vaš odnos koji imate prema mislima koje su se aktivirale u vama. I sada dolazimo do najvažnijeg detalja. Ako na vrijeme prepoznate da su se te ograničavajuće misli automatski pojavile u vašem umu te da one predstavljaju samo jednu potencijalnu opciju razmišljanja i gledanja na pojedinu situaciju s ćete moći prebaciti svoj fokus na nešto sasvim drugo zašto e, zato kada prepoznate da su misli koje su vama aktivne samo opcije one vam neće stvoriti emocionalnu reakciju koju bi vam one inače stvorile i u vašoj glavi će ostati puno više slobodnog prostora za istraživanje i drukčijih opcija i načina gledanja na istu situaciju. E, no pante u prepoznavanju. Kako su neželjene misli samo misli, odnosno opcije, a da biste ih mogli prepoznati kao takve, potrebno je imati određenu dozu odmaka od njih i to mu upravo služi igra s opcijama. E, dakle, kako igrati igru s opcijama? Prva stvar koja vam je potrebna je smobitelj, čiji ćete alarm postaviti da vam zvoni barem 5 puta dnevno u razmaku od 2 do 3 sata kako bi vas podsjetio da je trenutak za igru s opcijama. Onda kada čujete alarm, naravno ako je situacija prikladna, zastaćete na trenutak i postavit ćete sebi dva pitanja. Prvo pitanje glasi, koje opcije su sada prisutne u mojem umu? Nakon što postavite prvo pitanje, obratite pozornost na sadržaj misli koje su u dotičnom trenutku aktivne u vama. Za to će vam trebati između 15 i 20 sekundi. Zatim postavite sebi drugo pitanje koje glasi što želim učiniti s njima. Nakon što postavite drugo pitanje, donesite odluku želite li nastaviti misliti misli koje su prisutne u vama ili želite svoju pozornost usmjeriti na nešto drugo. I to je sve što je potrebno. Iako ova vježba, odnosno igra, djeluje jednostavno, njezin učinak je izrazito snažan i to već nakon samo tri tjedna redovitog prakticiranja. Ona vas ne samo pet puta dnevno podsjeća kako su sve misli koje se automatski pojave u vašem umu samo opcije i ništa drugo, već vam postupno pomaže stvoriti odmak od vlastitih misli, a to je ključna stavka koja vam daje stvarnu slobodu da svoje vrijeme provodite baveći se mislima koje vas vode tamo gdje želite biti. Dakle, ukratko, Misli same po sebi nisu problem. One nisu stvarnost, one nisu činjenice i ne znače ništa sve dok im vi, svjesno ili nesvjesno, ne pridate status činjenica. Ono što zaista znači te ima presudnu ulogu jest vaš odnos koji imate prema mislima koje su se aktivirale u vama. A igra s opcijama je upravo stvorena za redefiniranje odnosa sa vlastitim mislima. Hvala vam što ste bili sa mnom. Za više informacija o sličnim procesima posjetite moju web stranicu na adresi www.tomislavtomicoaching.com.